Dobro večer svima zainteresiranima, dobro večer. 20.11. je 2016. godine, 1 sat i 57 minuta, pred adresom smo Jarnovićeva 11. Ovdje vidite izravno znak parkiranja koji označava da je ovdje označeno parkiranje. Ako vidite ovdje na vrlo širokom nogostupu, dakle auti su parkirani na sredini, auti su parkirani uz kraj. Ja bih vas molio da primijetite da su auti parkirani s ove druge strane, doduše ima ih nešto manje, dosta često to zna biti puno. Auto ovdje na nogostupu, svi se auti ovdje parkiraju svaki dan, barem zadnjih 10 godina ili toliko. Ako vidimo ovdje je jedna čestitka za parkiranje, postavljena je jučer, sinoć, dakle u 11 sati, očito da je neko se za nešto žalio i zvao je policiju koja je došla ovdje. Ja apsolutno ne razumijem zbog čega su kazne postavljene, možda ovom automobilu. Ako vidimo ovdje ima dovoljno mjesta za prolazak pješaka, možda ne 1,6 metara, ne mogu sad zamjeriti, ali uglavnom da se dokumentira ako će biti potrebno. A ova dva automobila su parkirana na nogostupu i kao što vidite ovdje po veličini osobe ovdje ima minimalno 3 metra za prolazak. Nigdje osim ispred garaža ne vidimo znak zabranjeno parkiranje, osim što vidimo na ulasku ovo parkiralište, evo sad s druge strane, znak za dozvoljeno parkiranje. Dakle, ovi auti bi trebali legalno biti ovdje parkirani, da vidimo samo situaciju sa dozvolama, sa kaznama. Evo dakle, i ovaj automobil je dobio kaznu. Da vidimo, vrijedni radnici policijske postaje su to postavili u 19.11. sinoću, koliko sati to ovdje možda i ne piše, u 22.55, ovo su u istoj minuti napisali. Da vidimo, ovaj će vjerojatno isto biti 23.15, ovdje je trebalo malo duže da se napiše. Dakle, još jedan automobil, ovdje da se vidi registracija. Idemo vidjeti kakva je situacija dalje. Ovdje, dakle, auti su parkirani na sredini, ovo bi tehnički bilo neispravno, no na ovo parkiralište i ovako velike zgrade, osmokatnice, jedna i druga, imamo možda 1/5 onih parkirnih mjesta koje bi trebali ići. Dakle, ponovo ovdje ima 2 metra između vozila. Ovdje su, ponavljam, vozila parkirana svake večeri, kao što vidite i ovdje je kazna. Da vidimo kad su naša draga 23.15, pa tu je bilo vrlo aktivno sa našom dragom policijom koja brani naše građane i tako revno postupa pred njima. Da vidimo kad su ovo napisali, a isto tu negdje 23.04. Bilo je izgleda lijepa večer. Da vidimo dalje. Pazite ovu zanimljivost, ukoliko vlasnik ovog automobila nije uzeo kaznu ili možda slučajno došao kasnije, što ne mogu baš procijeniti, možda po temperaturi haube, već je auto hladan, ili nisu dobili kaznu, što bi bilo jako čudno, ili su je već pokupili. Ovaj automobil nema kaznu, ali zato vidimo ovdje, dakle ima mjesta koliko god hoćete za prolazak. Dakle, još jedan automobil ima kaznu, još jedan automobil, ovdje još jedan automobil, ovdje još jedan automobil. I pazite sada, ovaj je vjerojatno došao kasnije. Dakle, sada kaznu vidimo i na ovom automobilu. Dakle, kaznu vidimo i dalje, krećemo se u smjeru juga. U smjeru juga, da vidite samo u kakvoj lopovskoj državi živimo. Ovaj nema, pretpostavit ćemo da je došao kasnije. On je sav sretan. Dalje ovdje ovaj automobil nema kaznu. Da vidimo ovdje. Pa ovdje je kazna čak i na neki način završila unutar automobila. Dakle, on je dobio, barem su bili dosljedni. Da vidimo i ostale. Dakle, ovaj Srećković ili ju je pokupio ili je nije dobio.
Dakle, evo, kazne su čak i ovdje. Kazne su čak i ovdje. Skroz do kraja, iako naravno svugdje ovdje imate dovoljno mjesta da prolazite. Dakle, na pločniku je ostavljeno i više od 3 metra. Da probam izmjeriti. 1, 2, 3, 4, to je dobrih 4 metra do zgrade. Ponovo ponavljam, niko od ovih ljudi koje država tako lijepo voli se nije obijesno parkirao ovdje, već drugog mjesta na našem parkiralištu nema i nama parkirališno mjesto nije osigurano ovdje, niti ga ima negdje blizu gdje smo bili. Zanimljivo, ovdje nemamo kaznu, baš da vidimo ovoga čovjeka tu. Je li on dobio ili nije, jer to vam je malo i lutrija u Republici Hrvatskoj. Dok se neko ne digne na oružje i dok nam stvarno već ne dojadi. Dakle, ovdje nema. Idemo vidjeti dalje. Idemo vidjeti dalje da vidimo, dakle, niko u sredini zanimljivo nije dobio. To je, dakle, nema označenog niti dozvoljenog parkiranja. Dakle, ovo nisu parkirališna mjesta. U gradu Zagrebu, koliko se sjećam po zakonu, parkiranje bilo gdje izvan parkirališnog mjesta je prometni prekršaj. To što nam se kao poreznim obveznicima ne omogućuje ovakve male sreće kao da parkiramo, to nema veze. Ovdje, ako se ne varam, da, dakle, vidite ovdje su automobili parkirani na nogostupu, nogostup je do tamo. Ja se ovdje izlažem velikoj pogibelji, jer pogledajte sada, dolazi ovaj auto koji će me sigurno tu pogaziti, ova će me osoba, ostaću u komadićima jednostavno, jer to je nešto strašno, zbog toga što nisam, evo, na sigurnosti ovog pločnika. Da vidimo jesu li ovi ljudi dobili svoje kazne. Pa kako ovdje nema? Ni ovdje nema. Pazite ovaj pločnik. Ni ovdje nema ovoga, kako se zove, kazne, ni ovdje nema kazne, ni ovdje nema kazne. Pa kako to neki dobivaju, ili možda naši državni službenici nisu stigli ovoga, kako se zove, obaviti svoj posao do kraja. Pa ja ne znam što je to. Pa morat ćemo pozvati policiju, pa da vidimo da oni obave taj posao do kraja. Pa policija, pa kako ste to ostavili da niste ostavili posao do kraja? Jao, vi policijo, vi jadni, vi. Vidite, da vidimo je li druga zgrada imala većih problema ili ne. Dakle, ovaj čovjek je stao pred garažom, a kazne ne vidimo. Dakle, to smo zaključili da nam nije nekakav dokaz. Da idemo dalje. Ovdje smo parkirani, a možda ima 1,6 metara, možda nema. Da vidimo je li se tu nalazi nekakva kazna. Ne nalazi se kazna. Idemo vidjeti dalje. Malo ćemo požuriti da video ne bude predugačak. Možda malo i trčati da vidimo kako Samsung radi svoju stabilizaciju slike. Da vidimo to. Jako zanimljivo, vidite vi kako je to lijepo kada pred zgradom parkiraš jedno 10 godina i ništa. I onda 10. godine ovdje, dakle, nema kazne. Auto je parkiran isto kao i prošle. Da vidimo. Ovdje također nema kazne. Pa kako to? Vrijede li isti zakoni za ljude u Jarnovićevoj ulici sa jedne i sa druge strane zgrade? Pa izgleda da ne vrijede. Nazvati ćemo policiju, pa ćemo provjeriti zbog čega je to tako. Samo trenutak, evo, da nazovemo policiju. Pa da vidimo zbog čega je to tako. Jer ovo je pravo jedno čudo. Da vidimo ove ljude od kojih ne mogu proći ni kamioni za smeće. Obično, ništa. Izgleda da je ovaj bio bolji. Da vidimo ovoga, a evo, sreća u nesreći, ni on nije. Evo, drago gledateljstvo, s time smo napravili jedan noćni dokumentarac u 2 sata, pa da vidimo zbog čega se to sada tako